Jako nas veseli to što smo ove godine prikupili rekordan broj Malvazija, čak njih 273 i iz rekordnog broja različitih zemalja, znači iz 10 zemalja svijeta. Imamo i prvi put uzorak iz Njemačke i Sjedinjenih Američkih Država. Ono što je bitno spomenuti da je svijet Malvazija po prvi puta birao najbolju Malvaziju na svijetu i to je trend koji ćemo dalje nastojati i želimo postati relevantno mjesto gdje se ocjenjuje Malvazija u svijetu. Od ostalih vina pristiglo je 257 uzoraka i 35 jakih alkoholnih pića, što je također rekordan broj pristiglih uzoraka u dosadašnjem ocjenjivanju. Također bilazili su se 5 šampiona, to je svježa i zrela Malvazija, Teran i zreli Refoška. Nagrada za svježu Malvaziju ove godine došla je u Kostanjicu, u malu obiteljsku vinariju Dešković. Ova vinarija je već više puta na Vinistri dobivala nagrade za svoja vina. Dobar dan. Evo, mi smo ove godine jako zadovoljni da smo dobili ta šampion za svježa Malvazija. Naša proizvodnja u obitelji Dešković imamo oko 16 hektara vinograd, od toga je oko 50% proizvodnje samo Malvazija. I smo jako zadovoljni kada su mi rekli da smo osvojili ta šampion. Ja nisam mogao vjerovati, mi dođu suze koliko zadovoljan sam bio. To se zaboravi poslije sve, oni posao puno truda dok dođe to čašu. Gospodin Dešković, onda živjeli u to ime. Hvala. Vinarija Kozlović apsolutni je pobjednik ovogodišnje Vinistre. Naime, po prvi puta se je desilo da dva šampiona dolaze sa jednoga Grand Crua. Najbolja zrela Malvazija dolazi sa legendarnog položaja Santa Lucia nedaleko od Buja. Pa evo, drago mi je da se to još jednom pokazalo da je to ipak i položaj. Znači, osim položaja, naravno da tu sad ima još razloga i detalja zašto neko vino i kako ćemo ga dovesti do toga da bude u toj formi, da bude kao koncept, znači kao stil vina. Tu sad ima još puno razloga da bi neki krajnji proizvod bio u takvoj jednoj formi da postigne, znači, nekakav vidljivi rezultat, ali svakako položaj nije za zanemariti. O tom položaju ćemo sigurno još razgovarati i mislim da će takvih i drugih položaja biti po Istri s kojima ćemo se mi u sljedećem vremenu nadmetati. U to ime živjeli. Hvala. Najbolji mladi teran na ovogodišnjoj Vinistri dolazi sa Grand Cru položaja Santa Lucia. U istom ovom prostoru vinarije Kozlović lani smo, gospodin Franko Kozlović i ja, pričali o najboljem odležanom teranu iz Berbe 2018. i u našem razgovoru tada je Franko rekao da taj položaj ima odličan potencijal i da će biti još dobrih vina sa tog položaja. Eto, Franko, došli smo do toga.
Ja vjerujem u to. To je nešto što sam ja bio malo preskočio možda u nekakvim ranijim godinama, znači možda se nisam dovoljno vjerovao u terane, ali evo pokušavam se nekako vratiti toj vjeri, jer prvo je naša obaveza da se bavimo onome što je autohtono, ono što je tu naše. Sad u tome treba naći način, mjesto, položaj, tehnologija, šta god treba da mi od te sorte napravimo veliko vino. Treba će nam još neko vrijeme, ali mislim da je tema neizbježna, da se svi mi odgovorno moramo baviti s time i da se to može. Naravno, tu su berbe i godine. U to treba ulagati, treba imati strpljenja i treba na tome raditi. Za sada vam ide odlično. Živjeli. Najbolji zreli teran ove godine dolazi sa Vrhuštine, iz maloga mjesta Marčenegla, u kojem se smjestila obiteljska butik vinarija Agapito. Ono što je značajno reći da je ovo bilo najveće iznenađenje ove vinistre. Paolo, evo nas tu. Evo, mi smo svakako ponosni na tu nagradu, svakako i iznenađeni, jer to je u stvari nagrada za sav uložen trud i vrijeme u vinograd, kako i u podrumu. Mi se inače već dugom tradicijom bavimo proizvodnjom grožđa i vina, te sam baš iz tog razloga upisao vinarski faks u Poreču. Nadam se da će biti još nagrada, da je ovo tek početak. Mi se isto nadamo. Na dobrom smo putu. U to ime, živjeli. Najbolji zreli refošk i ove godine kao i lani dolazi iz vinarije Vinakoper iz slovenske Istre. Da, baš nam je drago da opet primamo šampiona za najbolji zreli refošk u Klijed Vinakoper, koja se stvarno dosta bavi refoškom. U bitu smo najveći podrum na svijetu koji proizvodi refošk. Taj refošk godine 2018. dolazi iz vinograda koje zovemo Šantoma, Sveti Tomaš, i jedan dio Purisime. Znači on odležava duže vrijeme u barik bačvama, fermentacija ide, odnosno maceracija ide produžena, tako da dobijemo sve ono što nam zemlja daje u čašu. Znači odležavanje duže u barik bačvama, izabranim barik bačvama, i onda odleži isto u boci dosta dugo vrijeme, tako da nam pokaže sve svoje čarove i to plemenitost. Nadam se da će biti još ovakvih lijepih prilika da se družimo uz nagrađene odležane refoške. I ja. Zdravlje! Iz godine u godinu veseli nas što imamo stalno, konstantno povećanje kvalitete vina koje nam dolazi na ocjenjivanje. U skladu s tim mi povećavamo i kvalitetu samog ocjenjivanja. Kvaliteta samih ocjenjivača je naravno bitna, a naš smjer je da pokušamo što više ocjenjivača dovesti iz drugih zemalja i stranih zemalja iz kojih nam dolazi najviše turista i koje mogu biti u budućnosti potencijal za izvoz istarskih vina.